jeste da je prošlo već 30 godina, ali ovo što radi udruga za Vukovar, biciklom za Vukovar, trebalo bi dati apsolutnu podršku čitave Hrvatske, da to ne bude izolirani slučaj. Ovo što je već četvrta tribina organizirana na temu Domovinskog rata, apsolutno, to je ono najvrijednije što ta udruga može napraviti, a to je hvale vrijedne ljude, hvale vrijedna događanja, sve ono što je najvrijednije u stvaranju naše države, a to je upravo ono što promovira ova udruga. I apsolutno treba joj dati podršku, kao što je i ja ovoga trenutka dajem, i mislim da to treba učiniti na nivou čitave Hrvatske. Svjesni smo situacije da mladi, pogotovo sada u doba korone, pogotovo mladi liječnici u doba korone, nemaju toliko veliki kontakt sa medicinom, sa pacijentima, a isto tako i nemaju nikakve spoznaje vezane za sve ono što se događalo od 90. pa do 95. u stvaranju Hrvatske države, pogotovo kad je u pitanju sanitet i sve ono što je učinjeno diljem naše Hrvatske. To bi trebalo uvesti u sve škole kao obavezni predmet, apsolutno detaljno to razraditi, a isto tako što se tiče mojih mladih kolega, to je ono što mi već radimo niz godina, a to je da studenti medicine 6. godine iz Zagreba dolaze u Vukovar gdje mi pričamo upravo ove priče kao što smo pričali danas na tribini i puno još nekakvih drugih stručnih stvari koje bi oni trebali čuti, trebali vidjeti od onih aktera koji su bili svjedoci toga vremena i tih događanja, i pri tome ne žalimo truda da im to stavimo do znanja, da vide taj dio, sve ono što ja nisam znao kad sam bio mladi liječnik, da im prikažemo kako je sve to izgledalo, kako smo organizirali, kako smo radili, jer tako se stiče i ljubav prema medicini i ljubav prema domovini. Apsolutno su to oni teški trenuci, takvih je bilo jako puno. Kad imate mlade ljude koji su bez ikakvog razmišljanja ostavili školu, ostavili fakultete, uzeli pušku koju nikad nisu držali u ruku, išli braniti svoje ognjište, braniti svoju kuću, braniti svoju ulicu, braniti svoju državu. Kad takvi ljudi, mladi ljudi, vam dođu teško stradali, onda vam se stegne u prsima. Nažalost, takvih slučajeva je bilo jako puno. I upravo danas, kad je moja supruga čitala ove pjesme, ja sam se sjetio čitavog niza mladih ljudi koji su teško prošli, koji su dan danas teški invalidi, ali su evo dali ono svoje, što su najviše mogli, a to je dali su svoje zdravlje, svoju mladost, pa i svoju budućnost za ovu državu. Svi naši građani, pa bilo ih je negdje oko 15.000 koji su ostali zatočeni u svojim podrumima u našem gradu, su živjeli u mraku, bez vode, bez sunca, bez hrane, snalazili se kako su znali i umjeli. I sjećam se dobro jednoga trenutka kada je zavladalo, recimo, primirje. I djeca su, kao mala djeca, istrčala ispred podruma, ispred zgrade, i u tom trenutku je palo nekoliko granata i stradalo je puno djece. To smo saznali tek kada je otac na rukama donosio jedno dijete, svoje dijete, u bolnicu. Na putu do bolnice dijete je preminulo. Na putu do bolnice i otac je bio teško ranjen. I on je nakon nekoliko dana, usprkos svim naporima, preminuo. To su strašne stvari. Strašne stvari koje vas jednostavno obuzmu i koje ne možete zaboraviti.